Samuraji su bili ratnička kasta feudalnog Japana. Nosili su po dva mača. Centar njihova života posvećenog obrani gospodara bila je čast. U starom Japanu bili su jedine osobe koje su imale prezime. Morali su znati čitati, pisati i nešto malo matematike. Vrlo često ljudi gejše barkaju sa sponzorušama. I dok je mnogima gejša naziv koji na prvu asocira na finu prostitutku, gejša doslovno znači osoba koja živi u skladu s umjetnošću, osoba vješta umjetnosti, umjetnica. Na riječ umjetnica tu će se mnogi nasmijati, jer kako žena koja živi od zabavljanja muškaraca može biti išta doli prostitutka? Kimono, ili stvar koja se nosi, tradicionalni je japanski odjevni predmet. Kimono se izrađuje od jednog komada tkanine. Oni tradicionalni ručno se šiju i ukrašavaju, a i tkanina je ručno tkana.